Na otvaranju sportskog centra Gariful Hvaranima u goste stigli su naši proslavljeni sportaši. Pozdrav svim gledateljima Hvar TV-a, uživajte! Pozdrav svim gledateljima Hvar TV-a! Kakva kontra, hoće li biti zgodita, ide sa prebaci, Imamo velike ideje, velike projekte, puno njih smo već u finalu realizirali. To će biti ovu sezonu koliko smo stigli, ovo smo prije mjesec dana ušli, velike novce smo investirali. Što se tiče tih turnira, Iva će to pomoći, veliko je hvala za to. I ostalo ćemo vidjeti, tako uz pomoć grada veliku podršku imamo i uglavnom kad se tiče djece, svak će dati podršku. Uz ove igračku, za ovake centre djeca ovdje mogu proslaviti rođendan, doći se zabaviti, ljeti obitelji radi, ovdje će moći ostaviti dijete pod stručnim nadzorom, tako da hvale vrijedna investicija, nije mala, ali evo vidite koliki je broj djece i roditelja danas ovdje. U novo uređenom sportskom centru Gariful može se uživati u pogledu na more, dok se klinci zabavljaju u igraonici, oni malo veći mogu zaigrati nogomet ili tenis. Ove godine već krećemo s jednom egzibicijom koja bi malo pokrenula cijeli taj dio oko tenisa. 8.8. će ovdje nastupiti Ivanišević Lekont i Martina Hingis i ja, to će biti kao neki ponovni meč nakon Roland Garrosa 97. Doći će još ko gosti i Mary Pierce, i Jennifer Capriati, i Ruksandra Dragomir. Znači planiramo ovdje stvarno napraviti i Kids Day i egzibiciju i da ljudi vide da ovdje stvarno imamo velike uvjete za razvoj u sportu. Evo Gego, sjećaš li se ti, svi mi kažu da si još kao dijete bio fantastično talentiran i za nogomet i za jedrenje. Znači sport kao dio turističke ponude Hvara, da li Hvar ima taj potencijal? Hvar ima taj potencijal, pogotovo ja se sjećam kod dijete, mi smo dolazili su u hotel Amforu na pripremu od raznih reprezentacija do raznih klubova, što plivačkih, što vaterpolo ekipa, čak se sjećam stolno-tenisačke ekipe Jugoslavije. To smo mi kod djeca sve gledali jer su oni dolazili na pripremu. U Hvori smo imali dvoranu i olimpijski bazen. Sigurno da ima potencijala za zimu. Bolje doći tu nego ići ne znam di u Njemačku ili ne znam di. Pa Hvar ima dokazani potencijal, a ja sam najbolje svjedočio tome jer sam kao sportski direktor Hajduka dovodio momčad Hajduka ovdje na pripreme u zimsko razdoblje kad je nužna optimalna klima i kad su izvanredni uvjeti klimatski ovdje za takvu vrst priprema nogometaša. Evo ovih dana kako ste na Hvaru, jeste li možda vodili neke pregovore vezane uz Otočku nogometnu ligu? Ovdje u Hvaru je poznati klub Levanda. Znam za Hvarsku ligu i drago mi je da ona još uvijek egzistira. Nadam se da će i ti klubovi napredovati u budućnosti, a mi ćemo uvijek kao i prije pomagati koliko god možemo da se nastavi ta svjetla tradicija. Naravno, to je moja velika želja u razgovorima sa Levandom uspjeti naći zajednički interes, odnosno da ćemo se naći negdje oko uvjeta. Oni mi nude trenutačno $500 000 godišnje i moji zahtjevi su nešto veći, tako da pokušat ćemo se naći negdje na sredini. Vidjet ćemo. Na kraju, ako vam je dosta svega i nemate se gdje ispucati, u sportskom centru Gariful možete zaigrati i na paintball. Evo malo da ja čujem.